Ponovo iz BiH. Danas je u Čitluku obilježena 31. obljetnica postrojbe za posebne namjene Gavran 2. Ona je osnovana pred kraj ljeta 1993. godine. Na današnjem obilježavanju bilo je i mnoštvo mladih kojima se želi prenijeti prava istina iz Domovinskog rata. Postrojba PPN Gavran 2 osnovana je s ciljem da u svakom trenutku bude sposobna za intervencije i napadna djelovanja u bilo kojem dijelu bojišnice. Ratni zapovjednik bio je Pero Barbarić Pepi, koji se danas zajedno sa svojim suborcima prisjetio tih teških trenutaka. U početku smo bili na razini jedne satnije, a nakon kako se postrojba razvijala u hodu, jer nismo imali vremena za ustroj, većinom smo otimali oružje od neprijatelja, i tako se razvijala postrojba i došli smo na razinu jedne bojne sa svim pratećim službama. Došavši do te razine, sudjelovali su u svim povijesnim operacijama hrvatskih snaga od vraćanja izgubljenih položaja ili odbijanja neprijateljskih napada. Đuro Prkačin danas ističe kako Čitluk može biti primjer susjednim općinama na koji se način treba odnositi prema vrijednostima iz Domovinskog rata, ali i da moramo podučavati djecu, jer jedino tako žrtva ljudi koji su dali živote neće biti uzaludna. Mi ne možemo kroz obrazovni sustav učiti našu djecu onome što se događalo u Domovinskom ratu, ali možemo na ovaj način kako to danas rade ovi ljudi danas u Čitluku. I to je vrlo važno da to radimo i dalje. Današnji program obilježavanja 31. obljetnice započeo je svetom misom za poginule branitelje, nakon čega su položeni vijenci kod spomen križa za branitelje. Svečanom sjednicom završeno je obilježavanje osnivanja pobjedničke vojske u Domovinskom ratu.